Rutinska je na kraju ispala pobjeda protiv Šibenika na Šubičevcu, iako nije bilo lagano za Osijek, a domaćin je do tada bio i najefikasnija momčad koja je ostvarila maksimalni učinak na domaćem travnjaku. S druge strane, Osijeku je to već šesta pobjeda za redom protiv Šibenika i niti jednom Šibenik nije zabio gol Osijeku u svih šest utakmica. Ivan Fiolić imao je potez kola, a možda i sezone, sjajnim pogotkom u 18. minuti, koji je otvorio utakmicu i usmjerio ju na stranu Osijeka. Kasnije su bijelo-plavi završili posao još jednim odličnim potezom Žapera i pogotkom za konačnih 2:0. Prije svega želim reći da sam jako sretan što smo danas na ovakvom teškom gostovanju odnijeli 3 boda, pogotovo sa protiv ovakvog kvalitetnog, neugodnog protivnika, bez primljenog gola. Jako smo sretni i zadovoljni i to nam je baš trebalo prije derbija sljedeći tjedan, a i naravno da nastavimo niz pobjednički. Sretni smo. Možda igra nije bila perfektna, međutim broj šansi koje smo stvorili na kraju je bio puno veći nego oni što su imali u početku. 2-3 onako kritične situacije, inače smo sve imali pod kontrolom. Zabili 2 gola, mogli smo zabiti još koji. Ali dobro, opet bez primljenog gola, 2 zabijena gola, možemo biti zadovoljni. Osijek svakako može biti zadovoljan jer je jednu od najefikasnijih momčadi lige zatvorio bez ozbiljnijeg šuta na gol. I ova pobjeda mogla bi probuditi veliko zanimanje za sljedeće kolo kada u derbiju u Gradski vrt dolazi Hajduk. To je zapravo poslastica, svi volimo takve utakmice, svi volimo derbije. To su najljepše utakmice i ovom prilikom pozivam sve navijače da dođu da nas bodre, da prepoznaju to koliko se mi zapravo dajemo i kad je teško, budite uz nas, mi ćemo dati sve od sebe da vam vratimo. Pa nadamo se da će biti prava nogometna poslastica i naravno mi se nadamo pobjedi. Očekujemo puno naših navijača, mislim da ekipa se diže, treba nam velika podrška u tu utakmicu da i tu utakmicu zabilježimo nova 3 boda. Najbolji poziv uputili su Fiolić i Bjelica svim navijačima, ali najviše cijela momčad zalaganjem i igrom u novoj pobjedi. Ozljede su na ovoj utakmici dobili Fiolić, Jugović i vratar Ivušić, vjeruju svi u klubu kako će ipak biti spremni za veliki derbi s Hajdukom koji se u Gradskom vrtu igra sljedeću nedjelju.